Draga braćo i sestre, Uskrs 2021. pamtit ćemo kao potresni Uskrs. Doduše, najrazorniji potres dogodio se odmah poslije Božića, tako da od 29. prosinca prošle godine pa sve do Uskrsa 4. travnja ove godine živimo u svojoj vrsnoj korizmi, vremenu pokore. Da, Gospodin nam je dopustio kušnju, nemilu i tešku, u kojoj su stradali naši vjernici i naši susjedi, u kojoj smo izgubili gotovo pola crkava naše Sisačke biskupije, u kojoj je zavladao strah i nesigurnost. Ipak, s druge strane, Gospodin podigao duh velike solidarnosti i kršćanske ljubavi, te se u Sisak i preko njega u domove naših stradalih sukređana strila velika rijeka dobrote. To je Caritas, kršćanska ljubav na djelu. Zahvaljujem svima koji su pomogli i koji i dalje pomažu ljudima u potrebi. Zahvaljujem također svima koji su se uključili u već započetu obnovu naših srušenih. Gospodin koji nam to upravo daje, jer On je gospodar povijesti, On upravlja našim životima i daje nam snagu da izdržimo sve teškoće i svladamo sve kušnje, te pobjedimo s njime i nemir i strah i samu smrt, te zadobijemo mir i sigurnost, pa čak i uskrsnuću život vječni. Proživljavanje Kristove i naše pobjede na smrću, grijeha i zloma. Gospodin je uskrsnuo, aleluja, sretan vam Uskrs svima.